prije nego započnem govoriti, uzdišem i s pravom, kao voda moji se razlijevaju krici, jer obistinjuje se moje strahovanje, obistinjuje se i vaše. Snalazi me, evo čega se bojak, snalazi i vas, jer je daleko od nas tješite, koji nas je nosio na svoje ruci kao ovce. Otišao je u daleku zemlju. Drag Bogu, i ljudima primljen je u sjaje stave. Sve svećenike, redovnike, naše bogoslove, a onda i sve vas koji ste se okupili. Neka doista ova Eukaristija i ovaj susjed sa svecima svima nama donese duhovne plodove. Draga braćo i sestre, kako je spomenuto, danas je svetkovina svetog Jeronima, zaštitnika Dalmacije. Nije nikada tajio, još manje se toga stidio, da je Dalmatinac. Zato ga je Dalmacija i uzela kao svoga zaštitnika. Međutim, uzela ga je kao svoga zaštitnika i provincija Franjevaca, Komendualaca u Hrvatskoj, koji imaju svoje prisutnosti ne samo u Dalmaciji, nego u cijeloj Hrvatskoj. Provinnost je htjela da na ovaj dan ovu crkvu, to
pođu i relikvije svetoga Franje. Ime sveti Franjo je kao malo ko, a ne kažem nitko, približio se liku Isusa Hrista. Želio je biti njegova slika, želio je u svemu biti kao Isus. I baš iz te ljubavi prema Isusu, Isus mu je podijelio također i stigme, svoje rane, da mu bude sličan i u tome. Stoga i relikvija koja je donesena ovdje je jedna tkanina koju je Franjo stavljao na svoju ranu i sačuvana je srećom i ostala na čašćenje kršćanskog. Stoga mi ćemo moliti danas i svetog Jeronima koji je naš zaštitnik i zaštitnik provincije Franjevaca Komendualaca kojima je čestitan ovaj dan provincije, a i svetog Franju da nas zagovaraju gospodina, da ostanemo vjerni vjeri pradjedova, da se trudimo upoznati Isusa Krista i zavoliti ga Franjinim srcem. Stoga na početku mislom slavlja skrušimo se pred gospodinom moleći oproštenje. Spada među četiri velika crkvena oca i naučitelja crkve. Rođen je oko godine 347. Oko njegova mjesta rođenja još uvijek su prijepori. Zna se samo da se mjesto zvalo Stridom, na granici rimske provincije Dalmacije. Taj Stridon je mjesto razoreno za provale gota i kroz dugo vrijeme zaboravljeno, pa se i danas točna lokacija zametnula. Rođen je u bogatoj kršćanskoj obitelji. Otac ga šalje na studije u Rim, tada najveći svjetski grad, gdje je mogao dobiti izvrsnu izobrazbu. Rim je u ono vrijeme davao velike mogućnosti, ali nažalost nudio i velike zamke. Tu se spotakao i Jeronim. Sam priznaje da je jedno vrijeme išao krivim putovima, te se duhovno i moralno srozao. No Bog je imao strpljenja sa Jeronimom. Dirao ga i uznemiravao u njegovoj nutrini, nastojeći ga vratiti na pravi put. Kada Bog to ne uspije nekim delikatnim poticajima, onda primijeni neku drugu metodu. Priušti osobi neku patnju koja ima moć da osobi otvori oči. Mnogi su u patnji promijenili svoj život. U tom smislu, patnja se nikako ne može nazvati kaznom, nego Božjom milošću. Tako se dogodilo i s Jeronimom. Zahvatila ga je neka ozbiljnija bolest koja ga je iz temelja uzdrmala. Bolest ga je prisilila da počne razmišljati o smislu života. To je bila prekretnica na njegovu životnom putu. Shvatio je kako je kratak ovaj život i da nema smisla utrošiti ga u bezvrijedno. Počeo je razmišljati o vječnosti i posvetio se razmatranju Božje riječi da bi dublje u nju prodro i spoznao ono što Bog čovjeku nudi. 420. godine. Glavna poruka svetog Jeronima svim vjernicima jest prije svega ova. Poziv na čitanje i razmatranje Božje riječi sadržane u svetom pismu. Reći će da ne poznavati sveto pismo znači ne poznavati samoga Isusa. To on govori iz svog iskustva. I on je bio kršćan, jer je rođen u kršćanskoj obitelji. Ali Isusa nije upoznao
sve dok nije počeo čitati, meditirati njegov lik u evanđeljima. Boga, Boga, svjetog svjeta, pravda Boga, pravda Boga, rođena je stvorena i stoji na soce, o kome je sve stvoreno, koji je od nas ljudi, a i našega spasenja, jedice i postao čovjekom. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen.